Prije 6 godina, 17. svibnja 2014. nabujala Sava, koja je danima prijetila stanovnicima Županjske Posavine, dobila je bitku. Snimke nezapamćene prirodne katastrofe obišle su svijet. 3 sela Cvelferije, Rajevo selo, Gunja i Račinovci, zauvijek će ostati simboli najveće prirodne katastrofe koja se dogodila u Hrvatskoj. Uslijed velikih kiša, vodostaj rijeka, pa tako i Save, svakodnevno je rastao. Sava je danima prijetila, a u obranu od vodene stihije stale su sve raspoložive snage. 17. svibnja rijeka Sava doseže povijesni vodostaj 1193 cm. Uslijed velike siline vode dolazi do puknuća nasipa, najprije u Rajevu selu, a zatim i u Račinovcima. Iako udaljeni 25 km, popustili su u razmaku od 20 minuta. Priroda je prema najcrnjem scenariju izrežirala horor film u kojem su 3 cvelferska sela u tren nestala pod vodom. Evakuirano je 13.000 ljudi, gotovo 8.000 životinja, oko 5.500 komada stoke. I ono najgore, u naletu vodene stihije, nažalost, 2 osobe izgubile su život. Ogromna šteta zabilježena je i na objektima, infrastrukturi, javnim ustanovama. Na više od 7.500 objekata procijenjena je šteta od preko 1.200.000.000 kuna. Na infrastrukturi u iznosu od 220 milijuna kuna, a na 19 zgrada javnih ustanova na preko 8 milijuna kuna. Stradali su i usjevi, poplavljeno je preko 8.500 hektara poljoprivrednog zemljišta i pritom naneseno oko 1.000.000 m3 mulja. Nastala šteta iznosila je više od 55 milijuna kuna. Crna bilanca ove vodene katastrofe očitovala se i u 10.000 uginulih životinja. Posljedica ovako velikog povijesnog vodostaja, uslijed kojega se dogodila nezapamćena katastrofa u selima Županjske Posavine i koja će ostati zapisana crnim slovima na stranicama povijesti, ali i u sjećanju ovdašnjeg čovjeka kao neizbrisiv trag koji će se prepričavati s koljena na koljeno, bilo je kišno razdoblje s najvećim izmjerenim padalinama, čak 91 litra kiše na četvorni metar. Te 2014. izmjeren je najveći vodni val u 1000-godišnjem prosjeku od 1194 cm. U povjesnici Županjske Posavine, posebice za Cvelferiju, navodi se da su je i u prošlosti nekoliko puta poharale velike poplave. Nakon posljednje 1924. godine prišlo se opsežnim radovima na Savskom nasipu, koji je građen od 1926. do 1932. godine. Poplava rijeke Save lekcija je koja je sve naučila kako treba razmišljati i podizati sigurnost življenja. Upravo stoga krenulo se i u realizaciju EU projekata kako bi se spriječilo i pravovaljano odgovorilo prirodnim katastrofama. Do sada je realizirano nekoliko EU projekata iz socijalnog fonda i prekograničnog programa IPA Hrvatska-Srbija, a riječ je o projektu Ember. Tu svakako treba spomenuti i EU projekt Dr. Cher. I umjesto zaključka na kraju ovoga sjećanja, tek manji dio promišljanja jedne učenice 6. razreda ispisanu sastavu na temu Poplava kao dio života, Sava, sreća i nesreća. A ona između ostalog upozorava i napominje: poplava je katastrofa koja se događa uvijek kad zaboravimo koliko trebamo u prostoru na kojem živimo ostaviti vodi njezin dio, jer od vode imamo višestruku korist. A kad zaboravimo mjeru, voda sama dođe po svoj dio i na nemilosrdan način nas upozori.